Dragi učenici, dobrodošli na sat hrvatskoga jezika. Na današnjem satu potreban nam je udžbenik hrvatskoga jezika Trag u priči drugi dio, bilježnica i pribor za pisanje. Za početak današnjega rada udobno se smjestite i pozorno poslušajte tekst Zašto lišće u jesen mijenja boju prema knjizi 1000 odgovora na pitanja iz znanosti. Zašto lišće u jesen mijenja boju? Prije nego što listopadna stabla zimi odbace lišće, ono prolazi proces recikliranja hranjivih tvari. Tvari iz lišća stabla povlače natrag u deblo i korijenje, jer o njima ovise procesi koji se odvijaju u stablu tijekom zime. Nakon što proces recikliranja hranjivih tvari završi, jedino što u lišću ostaje jesu žuti i crveni pigmenti koji jesenskom u lišću daju prepoznatljivu boju. Prema knjizi 1000 odgovora na pitanja iz znanosti. Ulomak Zašto lišće u jesen mijenja boju nalazi se na 65. stranici našega udžbenika. Da biste se što bolje upoznali sa sadržajem ulomka Zašto lišće u jesen mijenja boju, potrebno je još jednom pročitati ulomak, ali ovaj put u sebi. Tijekom čitanja uočite i podcrtajte riječi koje su vam manje poznate. Kako biste objasnili riječ recikliranje? Recikliranje je prerada otpadnog materijala za ponovnu uporabu. Imamo i riječ tvari. Tvari su ono od čega se što sastoji. A tu je i riječ pigmenti. Pigmenti su ono što daje nečemu boju. Potražimo u ulomku Zašto lišće u jesen mijenja boju i odgovore na neka pitanja. Koja stabla odbacuju lišće? U prvoj rečenici saznajemo da listopadna stabla zimi odbacuju lišće. Kako se odvija proces recikliranja u stablima? U sljedećoj rečenici piše: tvari iz lišća stabla povlače natrag u deblo i korijenje, jer o njima ovisi proces koji se odvija u stablu tijekom zime. Kamo stabla povlače hranjive tvari iz lišća u jesen? Stabla povlače hranjive tvari iz lišća u jesen, u deblo i u korijenje. Kako izgleda stablo nakon recikliranja hranjivih tvari? Imamo rečenicu u kojoj saznajemo: nakon što proces recikliranja hranjivih tvari završi, jedino što u lišću ostaje jesu žuti i crveni pigmenti. Znači da stablo nakon recikliranja hranjivih tvari na sebi ima žute i crvene listiće. Razgovarajte uzašto povezujete riječi recikliranje. I što ti i tvoja obitelj reciklirate? Na 65. stranici je i ulomak iz knjige 1000 odgovora na pitanja iz znanosti. Zašto zimzelena stabla u jesen ne odbacuju iglice? Poslušajmo ga. Zašto zimzelena stabla u jesen ne odbacuju iglice? Zimzelena stabla odbacuju iglice, samo ne sva istodobno. Ovisno o starosti i stanju, stabla tijekom godine postupno zamjenjuju stare iglice novima, odbacujući otpad. Većina tih stabala zadržava iglice zimi, iako ima iznimaka, primjerice ariši. Iglice imaju znatno manju površinu od širokih listova listopadnog drveća. Usto, iglice su obavijene posebnim slojem voska, što pomaže da u njima ostane dovoljno vode. Prema knjizi 1000 odgovora na pitanja iz znanosti. Možda vam je u ovom tekstu manje poznata riječ ariš. Ariš je jedino zimzeleno drvo iz porodice borova koje odbacuju iglice prije zime. Odgovorimo i na pitanje
zašto voda manje isparava iz iglica zimzelenih stabala nego iz listova listopadnih stabala? Odgovor se nalazi u posljednjoj rečenici. Iglice su obavijene posebnim slojem voska, što pomaže da u njima ostane dovoljno vode. I upravo zbog tog voska voda manje isparava iz iglica zimzelenih stabala nego iz listova listopadnih stabala. U samostalnom radu riješite prvi i drugi zadatak koji se nalaze na 65. stranici. U prvom zadatku potrebno je nacrtati jedno listopadno i jedno zimzeleno stablo. A u drugom zadatku promatrajte fotografije. Opišite ih. Odaberite jednu fotografiju i napišite kratku priču. Misaona karta ispod fotografija pomoći će vam u pisanju kratke priče. Samostalno odredite naslov, odaberite mogući događaj ili doživljaj, a tijekom pisanja pazite na slovopisnu čitkost. Dragi učenici, to bi bilo sve iz hrvatskog jezika za danas. Hvala vam na druženju. Pozdrav do sljedećeg susreta.